Kandidat za Sisačko-moslavačkog župana Ivo Žinić i Marin Piletić, kandidat za gradonačelnika Novske, održali su izborni skup u novljanskom prigradskom naselju Bročice, za koje su istaknuli da je uvijek bilo utvrda HDZ-a. Ono što je posebno razveselilo mještane Bročica, potvrda je da je dovršena projektna dokumentacija za obnovu županijske prometnice koja prolazi kroz njihovo naselje. Od centra Novske do izlaza na Bročice i evo, zadovoljstvo mi je danas što u našem gradu možemo ugostiti župana koji će stanovnicima Bročica potvrditi da je projekt spreman, da je on izrađen u svim pravilima sa strukom i da nadamo se nakon pobjede na izborima krećemo sa obnovom ove jedne od najprometnijih županijskih cesta. Ovo je najveće naselje na području grada Novske, ovo je prigradsko zapravo ulica koja je itekako povezana sa središtem Novske. Na ovoj dionici nalazi se dakle i osnovna škola, nekoliko tvornica, desetke obrtničkih radionica koji zaista trebaju kvalitetnu infrastrukturu kako bi mogli dalje razvijati svoje djelatnosti. Ova prometnica će biti moderna, sukladno svim pravilima struke, imat će pješačke hodnike, biciklističku stazu, dakle gotovo preko 200 i nešto samo ovih ulaza u dvorišta ima. Prometnica 2770 metara bit će potpuno rekonstruirana i evo ovo naselje imat će mogućnost, dakle i ljudi i djeca koja će prolaziti da mogu sigurno prometati ovom prometnicom. To je jedan od projekata, ali evo svakako želim naglasiti i vjerujem da ću u budućnosti sa sadašnjim svojim dožupanom, a budućim gradonačelnikom, moći puno više napraviti i da će to stanovnici Novske i okolnih naselja osjetiti da mora postojati sinergija, mora postojati jedna suradnja i županije i gradova. A te suradnje Sisačko-moslavačka županija s gradom Novskom u proteklom razdoblju nije imala po pitanju niti jednog projekta, pa tako ni po pitanju obnove cesta, istaknuo je Ivo Žinić. Od 2014. dolaskom na čelo županije uvidjeli smo da postoje određeni problemi u mnogim gradovima i općinama, a proračun naše županijske uprave za ceste nije bio dostatan da možemo samostalno održavati određene prometnice. Tako da smo kao županija razvili jedan model 50-50% za financiranje određenih prometnica. Doduše ovdje u Novskoj taj model i nismo uspjeli provesti i još u nekim jedinicama lokalne samouprave, a u drugima gradovima i općinama doista je to jedan model koji je jako dobro funkcionirao. I morali smo dakle odlučiti pribjeći vlastitom financiranju kompletno dakle određenih prometnica. Tako da smo u 2 godine obnovili nekoliko županijskih cesta. Jedna od obnovljenih prometnica je ona kroz Kozarice, a na novljanskom području aktualno županijsko vodstvo realiziralo je i druge značajne projekte. Ja ću spomenuti da smo tamo gdje smo mogli kao županija dosta investirali u grad Novsku, pogotovo u naše škole, u osnovne škole ovdje u Novskoj, promijenjeni su krov u školi Rajiću, dakle gdje je bio salonitni krov, svakako i ovdje u osnovnoj školi u Novskoj, gdje smo opremili jedan prostor za djecu sa posebnim potrebama. To je tamo gdje evo županija je osnivač i vlasnik određenih institucija. Prometnica kroz Bročice neće biti jedina županijska prometnica koja će se obnavljati na ovom području. Da zaokružimo cijelu priču što se tiče županijskih prometnica na području grada Novske, također veseli i izrada projektne dokumentacije za obnovu županijske ceste od Stare Subotske do Krapje, čime se zapravo uređuje dakle, glavna prometnica, ulaz u sjedište Parka prirode Lonjsko polje. Na skupu u Bročicama kandidat za gradonačelnika Novske Marin Piletić predstavio je ljude koji su na koalicijskoj listi HDZ-a i HSS-a za Novljansko gradsko vijeće. Ujedno je predstavljen i izborni program te koalicije pod nazivom Novska na prvom mjestu. Kandidat za župana Ivo Žinić, osim što je prisutne upoznao s izbornim programom i s kandidatima na županijskoj listi čiji je i nositelj, predstavio je kandidate za svoje zamjenike, Romana Rosavca te Ivana Celjaka, sina legendarnog zapovjednika 57. Sisačke samostalne bojne Marijana Celjaka. Idemo po pobjedu za uspješnu i ponosnu županiju. Idemo za ponosnu Novsku, za bolju Hrvatsku. Živjeli!
Biskup je završio zajedničkom izvedbom HDZ-ove himne Bože čuvaj Hrvatsku.